Dame i gospodo, dobrodošli na izbor Kraljice Zagreba za Kraljicu Hrvatske i Kraljicu svijeta. Kroz program će nas voditi Maja Ciglenečki i Mario Sedmak. Poštovane dame i gospodo, dobra vam večer. Večeras imamo priliku pogledati i sudjelovati u odabiru najljepše. Večeras ćemo dakle odabrati Kraljicu Zagreba za 2024. godinu, koja će se potom natjecati za laskavu titulu Kraljice Hrvatske 2024. za Kraljicu svijeta. Dobro večer svima. Evo, na samom početku jedna važna informacija. Naime, organizatori izbora Kraljice Hrvatske ekskluzivno najavljuju kako su po prvi puta u povijesti Republike Hrvatske upravo oni postali vlasnici svjetskog izbora Queen of the World, Kraljice svijeta, što je iznimna čast za Hrvatsku i grad Zagreb. Dakle, sada oni odlučuju koji ćemo državi dodijeliti pravo organizacije izbora Kraljice svijeta Queen of the World. A sada ćemo scenu prepustiti onima zbog kojih smo večeras ovdje. Djevojke će nam se u prvom izlazu predstaviti u predivnim vjenčanicama salona Nikolina. Podržimo ih velikim pljeskom. Večeras s uzbuđenjem predstavljamo vrhunske vjenčanice iz salona vjenčanica Nikolina. Kao regionalni lider i s bogatim iskustvom u salonu vjenčanica Nikolina biramo samo vrhunske i suvremene brendove. Fokusiramo se na jedinstvene i sofisticirane modele za vaše najvažniji dan. Naš cilj je ostvariti vaše snove o savršenoj vjenčanici. Otkrijte i našu ekskluzivnu kolekciju ručno izrađenih večernjih haljina u Nikolina Wedding Store. Uživajte u prekrasnim vjenčanicama salona vjenčanica Nikolina. Za frizure naše kandidatkinja pobrinula se Elena iz Beauty Salon, a za šminku se pobrinula svima poznata talijanska škola mode i dizajna Calegari. Ja mislim da bi mogli krenuti sa predstavljanjem prvih, ili tako? Tako je, s nama je večeras Gloria Navarro Coppa. Hvala Glori, slijedi s rednim brojem 2, Lorena Puček. Srednim brojem 3 dolazi nam Mija Rajić. Hvala
broj 4, Corina Sviben. Sljedeća nam dolazi Iva Mila Brigljević. Broj 6, Mateja Vlašić. Broj 7, Lea Lipe. Broj 8, Anita Božić. Broj 9, Sara Čaglić. Broj 10, Anteja Matić. Broj 11, Lanet Whitney. Thank you.
vidjeli smo svih naših 11 ljepotica u uistinu bajkovitom izdanju i prekrasnim vjenčanicama salona Vjenčanica Nikolina. Jedan veliki pljesak, nije lako hodati u ovim prekrasnim vjenčanicama. I da, djevojke će se sad spremati za sljedeći izlaz, a mi ćemo uživati uz grupu Femine. Dobar večer. Dobar večer. Još uvijek smo u Eurosongu, pa ćemo za početak i našu uspješnicu Zdore. Hvala Feminemkama što su nas zabavile i rasplesale. Tako mi idemo dalje sa našim programom. U sljedećem izlazu djevojke ćemo vidjeti u prekrasnim kreacijama Bite My Style, našeg najpoznatijeg modnog dizajnera Zorana Aragovića, te obući austrijskog modnog brenda Hegel. Zoran Aragović, dizajner koji stoji iza brenda Bite My Style Fashion Design, večeras će predstaviti dio modela iz aktualne proljetne kolekcije. Dizajner koji je prepoznatljiv po neobičnim kombinacijama printeva, boja i tekstura, večeras će predstaviti upravo takvu kolekciju lepršavih haljina
dnevnih kombinacija, a i nekoliko unikatnih modela koje je posebno dizajnirao upravo za ovu prigodu. Evo ga, ajde jedan pljesak za njih. Veliki pljesak. Podrške. Dakle, to je ono što sam govorio. Bite My Style Zorana Aragovića. Obuća Hegel je austrijska marka kvalitetne obuće koja uspješno povezuje aktualne trendove i maksimalno udobnost nošenja. Djevojka je sigurno lakše se kretati u ovome nego u večernim haljinama, to se i vidi. Više od 80 godina iskustva u proizvodnji obuće, najnovije tehnologije, brižljivo birani materijali, savršena obrtnička izrada, sve to objedinjuju ove, kao što vidite, prekrasne i udobne cipele Hegel. A prekrasne su i kreacije Zorana Aragovića. Ovo je takozvani revijalni izlaz gdje predstavljamo brend Bite My Style Zorana Aragovića i naravno cipele Hegel. A i nije na odmet da još jednom pogledate naše djevojke. Lepršave proljetne kombinacije Zorana Aragovića, vrlo zanimljiva kombinacija printeva, boja i tekstura. To je već uistinu postalo njegovo glavno obilježje. Dosljedan sebi, no uvijek iznova kreativan. Thank you.
Hvala djevojkama. Uistinu su prekrasne i u ovim kombinacijama, u ovom revijalnom izlazu. A sada je vrijeme da predstavimo i ocjenjivački sud koji, čini se, večeras nema ni malo lak zadatak. Tako je, između ovih ljepotica moraju izabrati samo jednu djevojku koja će kući ponijeti laskavu titulu Kraljice Zagreba 2024. godine i tako konkurirati na nadolazećem izboru Kraljica Hrvatske 2024. za Kraljicu svijeta. Tako je, Maja. Tko zna, možda je među nama upravo djevojka koja će na nadolazećem svjetskom izboru predstavljati Hrvatsku i boriti se za krunu i titulu Kraljice svijeta. Pozdravimo velikim pljeskom naše članove ocjenjivačkog suda žirija, pa krenimo redom. Veljko Kajtazi, saborski zastupnik. Judita Švikić, predstavnica tvrtke SPS Croatia, lidera u posredovanju i privremenom zapošljavanju radnika. Ranije spomenuti Zorana Ragović, jedan od naših najpoznatijih modnih dizajnera. Antoanet Levačić, Kraljica Hrvatske 2016. Zatim Zoran Veir, naš poznati kirurg plastične, rekonstrukcijske i estetske kirurgije. Dževad Halilović, direktor maloprodaje Cipela Hegel za cijelu Europu. Vita Sever, aktualna kraljica Zagreba. David Modrušan, zamjenik gradonačelnika grada Rovinja, domaćina finalnog izbora Kraljica Hrvatske za Kraljicu svijeta 2024. koja će se održati 26.11. ove godine u hotelu Lone u Rovinju. Irena Jakičić, predsjednica modne agencije Cross Stars. Naš dugogodišnji pratitelj Juraj Mihaljević, kralj hrvatskih vina, vlasnik Iločkih podruma koji su proizveli vinu i pjenušac Kraljica Hrvatske i predsjednik ocjenjivačkog suda. I na kraju predsjednica Kraljice Hrvatske Natalija Brkić. Nadam se da ste svi promotili naše djevojke. Imate li možda već sad neke favoritkinje? Ne znam. Dok čekamo da nam se djevojke pripreme za sljedeći izlaz, pogledat ćemo kratak video s priprema za večerašnji nastup.
Djevojke su spremne, neki bi rekli, za svoj najatraktivniji izlazak. Mi ćemo zamoliti žiri da za vrijeme ovog izlaska završe glasanje za 5 super finalistica. Moramo se zahvaliti svim sponzorima i partnerima koji su zapravo pridonijeli da se ovaj događaj održi, a to su Grad Rovinj, Turistička zajednica Grada Rovinja, Limon & Baker, Kanan, Iločki podrumi, Semark, Poliklinika Veir, Poliklinika Rotim, Poliklinika Medical, SPS Croatia, Salomječanica Nikolina, Hegel Cipele, Bite My Style by Zoran Ragović, Zlatarna Dodić, Kalegari. Beauty Salon Lenaris, Pletix, Kozmetika Fenix, Incanto Fruit Wines and Liquors, Pršutarna Drniška Tradicija, Rekom, Grafing, Nova Oprema, PR 365, Infinity Media, Modna agencija Crossstars, te fotostudio Čekada Rijeka. Za prekrasan izgled i ljepotu finalistica pobrinuo se brend novozelandske organske kozmetike Lemon & Baker. A sada krenimo pod rednim brojem 1. Gloria Navarro Kopar, studentica Ekonomskog fakulteta u Zagrebu koja govori 3 strana jezika, engleski, španjolski, italijanski, smatra se kreativnom, marljivom i ambicioznom osobom koja se ne boji izazova i koja je spremna savladati svaku prepreku. U slobodno vrijeme pleše, svira klavir, vježba, pilates i jogu. No glumo je ipak strast, u budućnosti bi htjela otvoriti vlastiti posao koji promiče održivost. Uvijek je nasmijana i spremna pomoći jer vjeruje da malim gestama može učiniti velike promjene. Pljesak za Gloriju. Srednim brojem 2 dolazi nam Lorena Fuček. Završila je srednju cvjećarsku školu i prekvalifikaciju za hoteljersko-turističkog tehničara. Uskoro planira upisati studij urbanog šumarstva, zaštite prirode i okoliša. Završila je i obuku za stjuardesu, te je kraće vrijeme radila upravo kao stjuardesa. U slobodno se vrijeme bavi plesom i pjevanjem, voli čitati, šetnje prirodom i slušanje glazbe. Smatra se sramežljivom i povučenom, ali i strpljivom osobom. Red je broj 3, Mija Rajić, završila srednju školu za modu i dizajn. Oduvijek voli, prati modu, te se njome i bavi. U slobodno vrijeme se opušta uz mašinu i šiva što god je padne na pamet. Svojom najvećom manom smatra to što želi da uvijek bude u pravu i prvo u svemu. A smatra da su njene dobre osobine to što je poštena, druželjubiva, lijepo odgojena. Mama joj je najveći uzor, te se jednog dana vidi u punoj kući djece, jer je u takvoj i ona odrasla. Bravo Mija! A sada će nam se predstaviti mlada i ambiciozna Corina Sviben. Corina je studentica odnosa s javnošću i studija medija. U slobodno vrijeme bavi se glazbom, završila je kao glazbenik klavirista, bavi se i solo pjevanjem. Obožava čitati i slikati, a svi je znaju kao zabavnu i samopouzdanu damu. Redni broj 5, Iva Mila Brigljević. Pozitivna i ambiciozna diplomirana novinarka koja u slobodno vrijeme pleše balet, slika i igra šah. Htjela bi se ostvariti kao voditeljica ili glasnogovornica te razviti svoje vještine i sposobnosti, avanturističkog i duha, te obožava putovati i istraživati nova mjesta. Smatra da je u životu važno cijeniti sadašnji trenutak, a te trenutke joj uljepšava prijatelji i obitelj. Idemo dalje. A srednjim brojem 6 dolazi nam Mateja Vlašić, studentica informacijskih znanosti na Sveučilištu u Zagrebu, koja je završila srednju umjetničku školu za violinu u Dubrovniku. Nastavlja njegovati svoju glazbenu strast svirajući u komornom orkestru Sveučilišta. Aktivno je uključena u rad Hrvatske akademske zajednice Filozofskog fakulteta. Ambiciozna je i puna energije. Redni broj 7, Lea Lipe, planira upisati medicinsko-laboratorijsku dijagnostiku, smatra se radišnom, ustrajnom i ambicioznom osobom, što je pomagalo da ostvari svoje ciljeve. U slobodno vrijeme ide u teretanu, a na vedar sunčan dan voli provesti u prirodi. Vesele nova iskustva i prilike za učenje. Želi postati samoostvarena osoba i uzor mladim ženama. Bravo, Lea!
Pod rednim brojem 8 dolazi nam Anita Božić, uvijek pozitivna, vedra i nasmijana osoba. Anita radi kao medicinska sestra u psihijatrijskoj bolnici te izvanredno studira na Zdravstvenom veleučilištu Zagreb. Svoje zvanje medicinske sestre, kaže, ne bi mijenjala jer je to ono što voli. Slobodno vrijeme provodi na motoru u laganim vožnjama i u društvu svojih najbližih. Životni moto kojim se vodi, sve će na kraju biti okej, okay, jer ako nije okej, okay, nije kraj. Red broj 9. Sara Čaglić. Maturantica tehničke škole, voli prirodu, životinje i istraživanje novih aktivnosti, kao što je i ovo ovdje. Njezina strast su motori i jahanje konja, kako bi pobjegla od svakodnevnih problema, mir pronalazi u teretani u bližoj budućnosti, vidi se kao uspješna arhitektica, žena i majka. Redni broj 10, Antea Matić, mlada, vesela, kreativna studentica učiteljskog fakulteta, uživa u crtanju, slikanju i kreiranju digitalnog sadržaja na društvenim medijima. Slobodno vrijeme provodi u pokretu jer smatra da joj aktivni stil života omogućava da zadrži svoju kreativnu iskru, istovremeno njegujući duh i tijelo. Svaki boravak u prirodi smatra prilikom za povezivanje s Božjom stvaralačkom ljepotom i zahvalnost za sve što je darovano. Redni broj 11, Lane Whitney, nedavno diplomatica stručnog međunarodnog poslovanja koja govori 4 jezika. Smatra se društvenom i optimističnom osobom koja je strastvena prema životu. Visoko cijeni svoju obitelj, prijateljstvo i život zdravim načinom života. U slobodno vrijeme voli slikanje i kreativne radionice, čitanje, vježbanje u teretani, trčanje i planinarenje. Prikupljala je novac i angažirala se u pomaganju beskućnim životinjama, kao i trčanje za Wings for Life. Trenutno pohađa dodatne tečajeve i radi na izgradnji kreativne marketinške karijere. Nakon što smo vidjeli svih 11 djevojaka, spomenut ćemo da za zdravlje naših djevojaka brine se vrhunski stručni tim doktora i znanstvenika. Pogledat ćemo video razglednicu Poliklinike Rotim i specijalne bolnice Neurospine, koji su službena bolnica Kraljice Hrvatske. Izbora za Kraljicu Hrvatske. Vrijeme je da se opustimo, da malo zapjevamo, zasviramo, pa i zaplešemo ako neko hoće, i to naravno uz našeg Vladu Kalemera.
nisam kockar, ali gubim. I nisam sretan kad se smijem. Zbog jedna žena koju ljubim, tragorka vina pijem. Ljubavi moja, sve sam ti dao. Između nas je ponosometa i glupo igri zastor bi pao. Da nisam tvoja marioneta. Ja nisam kockar, ali gubim. Nisam sretan kad se smijem. Zbog jedne žene koju ljubim, tragorka vina pijem. Ljubavi moja, sve sam ti dao. Između nas je ono tuge i glupo igri zastor bi pao. Samo da nisam pjevač tuge. Ja nisam pjesnik, već pjevač tuge. Spreman na sve što padne ti na um. Zbog tebe ženo, što ljubiš druge, živi ko bojem ili bolje ko klavu. Ja nisam kockar, ali gubim, nisam sretan kad se smijem. Zbog jedne žene koju ljubim, tabor kabina pijem. Ljubavi moja, sve sam ti dao, između nas je ponosometa i glupo igri. Zastor bi pao, da nisam tvoja marioneta. Ja nisam kockar, ali gubim. Nisam sretan kad se smijem. Zbog jedne žene koju ljubim, ta gorka vina pijem. Ljubavi moja, sve sam ti dao. Između nas je polo tuge i glupo igri. Zastor bi pao. Samo da nisam pjevač tuge, samo da nisam pjevač tuge, samo da nisam pjevač tuge. Dok čekamo da nam se zbroje glasovi, pogledajmo kako su Iločki podrumi bili domaćini finalisticama u berbi i gaženju grožđa da bi se proizvelo ovo vino i pjenušac u kojima danas uživamo. Dakle, Iločki podrumi su najstarija i najnagrađivanija vinarija Hrvatske. U svom organizacijskom obliku postoji od 1999. godine, naslanjajući svoju poslovnu tradiciju na vrlo dugu i bogatu povijest još od rimskih razdoblja. U Iločkim podrumima moguće spoj tradicionalne proizvodnje i najsuvremenije vinifikacije. Glavna djelatnost Iločkih podruma je proizvodnja grožđa, a usmjereni su i na proizvodnju loznih cijepova. Ponosni smo što se ovo vino konzumiralo na kraljevskom vjenčanju Meghan i princa Harrya. Djevojkama je stvarno bilo lijepo. Najstarija i najnagrađivanija vinarija Hrvatske, Iločke. Eto, tako se nekad radilo grožđe.
Bili su to Iločki podrumi, a mi podržimo jednim velikim pljeskom još jednom naše finalistice. Naime, sve djevojke će sada posljednji put zajedno prošetati ovom pozornicom, ovoga puta u svečanim haljinama salona vjenčanica Nikolina. Tako je, uz nezaboravne vjenčanice Nikolina Wedding Store predstavlja ekskluzivnu kolekciju ručno izrađenih svečanih haljina. Ovi elegantni i suvremeni modeli s modnim trendovima izrađeni su od vrhunskih ukrašenih tkanina sa svjetlucevim kamenčićima i perlicama. Prateći svjetske i domaće modne trendove, ovim modelima želimo vam predstaviti istodobno nešto prepoznatljivo i kompletno drugačije. Prepuštite se očaravajuće novoj kolekciji svečanih haljina iz Nikolina Wedding Store. Evo i naših djevojaka na pozornici. Pod rednim brojem 1 izlazi nam Gloria Navarro Coppa. Redni broj 2, Lorena Fuček. Redni broj 3, Mija Rajić. Sljedi broj 4, Korina Sviber. Redni broj 5, Iva Mila Brigljević. Broj 6, Mateja Vlašić.
broj 7, Lea Lipe. Broj 8, Anita Božić. Broj 9, Sara Čaglić. Deset, Ante Amatić. I srednjim brojem 11 gledamo Lanette Whitney. Imamo vjernu navijačicu. To je prava Whitney. Podrška. Da. Da, mislim da došli zapravo do prvog proglašenja, jel? Vrijeme je tako je za prva proglašenja. Naime, djevojke su međusobno odabrale kraljicu osobnosti. Kraljica osobnosti je Corina Sviben. Lentu i cvijeće Corini uručit će Judita Šikić, predstavnica tvrtke SPS Croatia. Čestitke Corini. Evo ga, prva lenta večeras, a bit će ih podosta. Čestitamo Juditi. Lentu kraljice fotogeničnosti pripala je Gloriji Navarro Kopa. Lentu i cvijeće uručit će Zoran Aragović. Čestitke ovogodišnjoj kraljici fotogeničnosti. A došlo je vrijeme da proglasimo i kraljicu elegancije. Večeras je to Mateja Vlašić. Lentu i cvijeće kraljici elegancije uručit će gospodin Zoran Veir.
Lendu kraljice medija zaslužila je Iva Mila Brigljević. A lentu će uručiti naš saborski zastupnik, gospodin Veljko Kajtazi, ko je već stručan u davanju lenti, koliko put je bio s nama. Hvala mu. Nakon prvih proglašenja došao je trenutak kada se moramo oprostiti od nekih kandidatkinja. Evo i top 5 finalistica po mišljenju našeg cijenjenog žirija. 5 super finalistica, pa krenimo s prvom, to je Gloria Navarro Kopa. Druga super finalistica je Corina Sviben. Treća je Anita Božić. Četvrta super finalistica je Antea Matić. Ostalo je mjesto još za samo jednu. Koja li je ta? Lanet Whitney! E, sada ćemo doći do onog najtežeg dijela za naše djevojke, odnosno 5 super finalistica. Petra je sa mnom, a to su pitanja i odgovori naših lijepih djevojaka. Ovako, prvo ćeš izabrati jednu kuvertu, da vidimo ko će postaviti pitanje. Dobro večer svima. Pitanje će mi postaviti gospodin Juraj Mihaljević. Pa vidite ovako, dobar večer svima. Ja sam već 15 godina u žiriju i stalno postavljam nekakva pitanja vama i tako dalje. Ja mislim da trebate vi postaviti večeras pitanje meni. U redu. Šta bi vi meni postavili? Pa ja sam već upoznata da se vino iz Iločkog podruma konzumira na dvoru. Tako bi ja sad vas propitala nešto o povijesti. Znate li možda kada je okrunjena kraljica Elizabeta? Tako. Znači, pitanje je jako lijepo. 1947. godine proizveden traminac koji je bio na krunidbi kraljice Elizabete 53. godine. 11.000 butelja je išlo na dvor. Bravo, svaka čast. Pa hvala i tebi. Zadovoljni smo s odgovorom. Jesam. Hvala puno. Evo, jednu kuvertu. Pa ne tu. Da čujem. Dobre večer svima, gledaoci, cijeljni žiri. Današnje pitanje će postaviti gospodin Veljko Kajtazi. Dobro večer. Dobro večer i vama. Ja sam do sada uvijek postavljao neka politička pitanja, ovog puta sam odustao pa ću nešto općenito. Sve dolazi uopće. Jel možete mi reći koja je vaša najveća ambicija i kako biste je ostvarili? Moja najveća ambicija od uvijek je bila, ja mislim da će od uvijek biti, prvenstveno hvala vam na pitanju, postati poznati klavirist i operni pjevač, čime se ujedno i bavim, te inspirirati ljude diljem svijeta svojom glazbom. Nadam se da će to svima biti onako, ajmo reći, božanstveni osjećaj. Hvala vam. Evo, nakon baby lazanje sve više glazbenika i glazbenice imamo, to je tako.
da vidimo treću djevojku. Dobro večer svima. Evo ovako, danas će mi pitanje postaviti Zoran Veju. Dobro večer svima. Ja ću postaviti jedno jednostavno pitanje i očekujem od vas iskren odgovor. Vaše iskreno mišljenje o estetskoj medicini u svakodnevnom životu. Sve najbolje. Iskreno, jednog dana bih se voljela baviti, to jest biti sestra u estetskoj poliklinici, tako da nadam se da ću jednom dobiti tu priliku. Eto, hvala vam na pitanju. Hvala na odgovoru i nadam se da ćete možda kod mene jednog dana raditi. Čekaj, sad si na psihijatriji, jel? Ja bi rađe išao na psihijatriju. Ne, estetska medicina je jako povezana sa psihijatrijom. Da, hvala ti puno, evo, mislim da ste zadovoljni odgovorom. Još imamo dvije kuverte. Biraj. Dobro večer svima, meni će pitanje postaviti gospodin Dževad Halilović. Dobro večer svima. Evo, ja bih vas želio upitati, kad bi vi kreirali vaše idealne cipele, kako bi one izgledale? Pa za mene idealna cipela je neka koja izgleda dobro, ali je uz to i udobna za nositi i da mogu provesti u njoj cijeli dan i noć. Mislim da takve cipele se mogu pronaći u marki Hegel. Odmah je primite u radni odnos za dizajnericu. Super odgovor. Hvala lijepa. Hvala. I na kraju... Dobro večer svima. Večera će mi postaviti pitanje gospodin David Modrušan. Dobro večer svima. Vrlo jednostavno pitanje, ovako... Dakle, ima jedan grad u Hrvatskoj koji je među ostalom poznat i zbog svoje svetice, Svete Eufemije. U tom se gradu čuva njezino balzamirano tijelo. Ja bih želio znati o kojem je gradu riječ. To se radi o našem prekrasnom gradu Rovinju, gdje se isto tako održava kraljica Hrvatske i se nadam da će i prisustvovati ove godine. Yeah! Jel može bolje? Djevojke, hvala vam puno. Hvala ti, Petra. Zamolit ćemo vas da ostanete na pozornici. Naime, došao je trenutak da pozovemo gospođu Đurđicu Čibarić, vlasnicu Fenix kozmetike, da našim super finalisticama uruči bogate poklon pakete. To svaka čast, zaslužile su. Sada pozivam, evo fotografija, pozivam gospođu Anu Rainer, vlasnicu beauty salona Glenaris, da uruči bogati poklon našim super finalisticama. Gospođa Ana ima u rukama i poklon bon u iznosu od 1000 eura. Uručit će ga predsjednici direkcije Kraljice Hrvatske, Nataliji Brkić. Čestitamo našim djevojkama i dok žiri daje svoj posljednji sud za konačnu odluku, mi ćemo uživati u našem gostu, glazbenom gostu, Vladi Kalemberu. Ima
oborila lako, kao da je svima dala neku drogu. Kad je otišla, boljelo je jako, pa onda u ljubavi nešto ima, što zagoča život svima. Opasno je ljubit ženu koju želi ljubit svako. Kad pomisliš da je tvoja, e nije uvijek tako. Opasno je ljubit ženu sa kojom ti srce zeme, jer moraš biti onaj pravi da ostane pored tebe. Je dobro? Oh. Imala je osmijeh kao hod gazele, sa se onako ljuljala u boku, a ostale su za njom samo uspomene. I duboka tuga zauvijek u oku, jer u ljubavi nešto ima, što zagoča život svima. Opasno je ljubit ženu koju želi ljubit svako. Kad pomisliš da je tvoja, ne, nije uvijek tako. Opasno je ljubit ženu za koju ti srce zeme, moraš biti onaj pravi da ostane pored tebe. Svuda oko sebe bacala je čin, jer magija je bila u njenoj blizini. Opasno je ljubit ženu koju želi ljubit svako. Kad pomisliš da je tvoja, ma nije uvijek tako. Opasno je ljubit ženu sa kojom ti srce zeme, moraš biti onaj pravi da ostane pored tebe. Ja tako cure. Moraš biti onaj pravi da ostane pored tebe. Oje. Nastavljamo s glazbenim programom. Čast mi je što na pozornici još jednom mogu pozdraviti članice grupe Feminem. Djevojke, izvolite. Publika je spremna za vas, koliko vidim. Hvala Majo. Hvala vam najveće. Dobro večer još jednom. Kako ste? A to je to. Čujemo, čujemo. Evo za početak jedna stara pjesma. Još par minuta i odlaziš, u bolje sutra polaziš. U meni je sreće osjeka, ja ni ne zaslužujem takvog čovjeka. Čim tuguješ, neka ti nebo vrati, to zaslužuješ. Sve što ti nisam znala da ti nađi s drugom, ne budi ljud. Želim ti ljubav svijeta svu i sretan ti put. Sve što ti nisam znala da ti sve za čim oh.
sve što ti nisam znala da ti Vrate se slike neke mutne i predaleke, pa brzo nestanu, nestanu. Sve što ti nisam znala da ti sve za čim tuješ, neka ti devo nađi s drugom, ne budi ljub, želim ti ljubav svijeta svu i sretan ti put. I srca sve sad ti govorim i ja ga ponekad otvorim. Meni je sreće osuka, jer ja ni ne zaslužim. Hoćemo probati zajedno, cure, a? Sve što ti nisam znala da ti sve zašituješ, neka ti nebo vrati, to zaslužuješ. Sve što ti nisam znala da ti neći s drugom, ne budi ljud, želim ti ljubav svijeta svud. I sve da ti put, sve što ti nisam čim tuguješ, neka ti nebo vrati, to zaslužuješ. Sve što ti nisam znala da ti nađi s drugom, ne budi ljub, želim ti ljubav svijeta svu. I sretan ti put, I dok se glasovi prebrojavaju, a jako je napeto, pogledajmo prekrasnu video razglednicu domaćina finalnog izbora Kraljice Hrvatske, koji će se održati 26. studenog 2024. u hotelu Lone u gradu Rovinju. Ovim putem želimo se posebno zahvaliti gradu Rovinju i turističkoj zajednici grada Rovinja na tradicionalnom gostoprimstvu ovakvog luksuznog finalnog izbora Kraljice Hrvatske za Kraljicu svijeta. Pa pogledajte. Thank you.
Došao je trenutak koji smo dugo čekali. Tako je trenutak kada je Zagreb dobio kraljicu za 2024. godinu. Pozivam sve djevojke da nam se još jednom pridruže na pozornici. U redu super finalistice. A sada pozivamo gospođu Vesnu Žugović, vlasnicu Poliklinike Veir, da uruči poklon bon u iznosu od 10.000 eura predsjednici direkcije Kraljice Hrvatske Nataliji Brkić. Čestitamo, još jedan pljesak, bit će i druge godine kraljice. I da, evo, gotovo smo na samom kraju. Dame i gospodo, druga princeza kraljice Zagreba 2024. je... Anita Božić. Lentu i svijeće uručuje Juraj Mihaljević. A, kako se stavlja lenta, evo ga. Što ti iskustvo. Velike čestitke Aniti, a vrijeme je i da proglasimo prvu princezu Kraljice Zagreba 2024. A to je Antea Matić. Lentu i cvijeće Anteji uručuje David Modruša. Kraljica Zagreba za 2024. godinu je koja djevojka još nema lentu? Lanet Vidni! Lentu i cvijeće uručuje Dževad Halilović, direktor maloprodaje cipela Hegel za cijelu Europu. Nema.
A možda je ovo i zbog najsrčanije podrške u publici večeras. Do prije kojeg trenutka aktualna kraljica Zagreba Vita Sever još će jednom prošetati s krunom ovom pozornicom prije nego što je preda lanet Vitni. Ajmo malo pljeska za Vitu. Vita posljednji put nosi ovu prekrasnu krunu koju će predati Lanet Vitni. Njena je nova kraljica Zagreba, a na pozornici će nam se pridružiti Irena Jakičić i uručiti poklon Zlatarne Dodić, kraljici i princezama. A poklon kraljici uručit će i Juraj Mihaljević. Da, čestitamo našim djevojkama, pogotovo Lanet Vitni. Hvala svima koji ste bili dio ove glamurozne večere. Hvala svim gostima i sponzorima. Uz napomenu da će se... Napomena da će se finalni izbor Kraljica Hrvatske 2024. za Kraljicu svijeta održati u hotelu Lone u Rovinju 26. studenog 2024. Naravno, vidimo se ovdje.